Višemjesečne opstrukcije bošnjačkih partija i u demokratskoj praksi nepoznato uslovljavanje sprovođenja izbornih rezultata, a time i formiranje novog savjeta ministara, stižu na naplatu. BiH je od danas prvi put bez predstavnika i bez glasova u Skupštini Savjeta Evrope. Jedino funkcioniše opasan presedan, duple funkcije ministara poslanika. Tako bi Denis Zvizdić već od 6. avgusta mogao biti na čelu i izvršne i zakonodavne BiH vlasti. Kada se pod kraj januara Savjet ministara u tehničkom mandatu naoštrb narastajuće migrantske i svi drugi BiH kriza usvojenim ugovorom fokusirao na gorući problem istraživanja i korišćenja svemira uključujući i Mars, samo najveći optimisti mogli su da pomisle kako ćemo, zahvaljujući BiH ministrima i prvo među njima Denisu Zvizdiću, živjeti u vlastitoj galaksiji. Istoj u kojoj Zvizdić pola njegovog kabineta već mjesecima spaja nespojivo funkcije u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti, presjedajući iz ministarske u poslaničku fotelju. Tako je samo prije koji dan predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić u Mostaru boravio na sajmu Trešnje. Odmah potom u Sarajevu zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Denis Zvizdić razgovarao sa delegacijom Skupštine Crne Gore. Da li je sa Ivanom Brajovićem razgovarao o rodu Trešanja ili je sa voćarima u Mostaru dijelio spoznaje o radu crnogorskog parlamenta, iz njegovog dvostrukog kabineta nije saopšteno. No vrhunac apsurda mogao bi tek da uslijedi već 6. avgusta nakon obavezne ustavne rotacije na čelu zakonodavne vlasti. Ne bude li do tada imenovan novi savjet ministara, Denis Zvizdić će biti teleportovani na funkciju predsjedavajućeg predstavničkog doma. Da li zanesen novim galaktičkim otkrićem, već izvjesni dvostruki predsjedavajući kaže da mu Ustav to ne spriječava. Član Ustava, jel? Možete li mi ga pročitati? Pa eto ja kažem, pročitajte taj član Ustava da potkrijepite svoju tvrdnju. Zvizdićevo obrazloženje teško je razumjeti, jer Ustav BiH je jasan, precizno je razgraničio od zadatke izvršne, zakonodavne i sudske vlasti, odnosno ministara, poslanika i sudija. Ustavu također nigdje ne piše da je cijanid otrov koji ne treba uzimati. Masa stvari u Ustavu se, za Boga miloga, normalno podrazumijeva. Mislim, potpuno bi smiješno bilo za svaki Ustav da se napiše da šef izvršne, ajmo tako nazvati uslovno, šef izvršne vlasti ne može biti šef zakonodavne vlasti. Pa to, da to piše u Ustavu, svi bi se smijeli. Razgraničio je Ustav BiH pogotovo zadatke predsjedavajućeg savjeta ministara i predsjedavajućih parlamentarnih domova. Prvi zakone i odluke predlažu, drugi ih usvajaju ili u praksi. Na trećem spratu Denis Zvizdić, predsjedavajući savjeta ministara, nikako da osmisli primjera radi budžet za tekuću godinu, a 20 stepenika niže na drugom spratu. Denis Zvizdić, aktuelni zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma, nikako budžet da usvoji i vjerojatno neće ni kao predsjedavajući zakonodavne vlasti. Kako ćemo onda govoriti o odvojenosti zakonodavne izvršne vlasti u kojoj imamo iste osobe i u vijeću ministara i u parlamentarnoj skupštini BiH? Kako ću predsjedavati predstavničkim domom državnog parlamenta i istovremeno biti predsjedavajući? To je nemoguće. To je nemoguće. Iz Zvizdićeve vizure u Ustavu BiH ne piše ni da predsjedavajući savjeta ministara ne može biti istovremeno i predsjednik Ustavnog suda BiH. Da li to znači da uskoro možemo očekivati umjesto 2:1, 3:1, da svemogući predsjedavajući zasjedne i u fotelju Zlatka Kneževića? Kako god, ako već ne ispunjavamo reformsku zadaću, mogao bi Brisel bar da legalizuje duple ili troduple funkcije po uzoru na BiH galaksiju.